Modigliani, Chagall, Degas, samo je mali dio imena koja se nalaze u prostoru The Hub of Fine Arts. Da biste bolje shvatili što se krije iza ovog naziva koji će Mostar staviti na svjetsku mapu vrhunske umjetnosti i njezinog doživljaja, vrijedi naglasiti kako je zbirka jedna od najznačajnijih u ovome dijelu Europe kada je riječ o modernoj umjetnosti, te okuplja neke od najznačajnijih imena njezine povijesti. Vi ste u The Hub of Fine Arts u Mostaru, jednom izuzetno važnom i novom prostoru u Mostaru u kojem su izložena 70 važnih remek dijela umjetnosti koja pripada prvoj polovici 20. stoljeća. Inače, kolekcija The Hub of Fine Arts pripada jednoj većoj kolekciji MTA fondacije i ono na što smo mi koncentrirani kada je umjetnost u pitanju, to su svi najvažniji stilovi u prvoj polovici 20. stoljeća umjetnosti, kao što su geometrijska apstrakcija, impresionizam, ekspresionizam, fovizam, kubizam i analitički kubizam. Način na koji smo birali djela u stvari je bio taj da pokažemo od svakog od tog najvažnijeg stila najbolje umjetnine. Otvaranje The Hub of Fine Arts u Mostaru predstavlja istinski doprinos razvoju kulturnog života grada i šire. Umjetnička djela procijenjena su na tržišnu vrijednost od 300 milijuna maraka, no ideja je jedan višenamjenski prostor. Pored umjetnina, mi smo osobitu pozornost obratili na edukacijski program koji ćemo sprovoditi u budućnosti. Edukacijski program je usmjeren ka djeci, ali imamo i za odrasle, to nas osobito raduje. Također imamo i suvenirnicu koja ima razne predmete, luksuzne, funkcionalne i dekorativne koje su uvijek inspirirane našim umjetninama. Kako bi čitav doživljaj bio svakog posjetitelja jači i potpuniji, pored svake slike posjetitelj će moći očitati QR kod koji ćemo otvoriti jedan tekst i video kako bi dobio više znanja i informacije o svakoj umjetnini. Također postoji audio pratnja, ali i osobna kustoska pratnja ako to neko bude zahtijevao. Kolekcija je zamišljena kao avantura kroz kreativnost i različitosti koja za cilj ima inspirirati brojne priče i nikoga ne ostaviti ravnodušnim na doživljaj umjetnosti. Svoja vrata otvara sutra navečer, u subotu 28. svibnja, otkada će postati nezaobilazno mjesto na kulturno-turističkoj ruti Mostara.